U svijetu gdje je toliko mnogo ideja, novih stvari i puno promjena, pitaš li se ikada što je istina i kako je mogu saznati? Pa, želim da znaš da imaš Oca na nebu koji te puno voli, koji želi da saznaš istinu i koji želi da je saznaš ne samo za sebe, nego i za mnoge druge, i za svoju obitelj i za svoje prijatelje. On voli svu svoju djecu, baš kao što i tebe voli. Od uvijek je želio da sva njegova djeca znaju istinu i spoznaju njega. Zbog te želje nas je, tijekom vremena, blagoslivio prorocima. Proroci nas vode i usmjeravaju te nas podučavaju u putu kojim moramo ići kako bismo se vratili nebeskom Ocu. Također, oni nas podučavaju o Isusu Kristu i tko je on. I vidimo ih u Bibliji, poput Abrahama, Izaka, Noe i Mojsija. Bog je oduvijek blagoslivio svoju djecu prorocima kako bi ona mogla znati ko je Krist. Ponekad ljudi slušaju i slijede proroke, govoreći naravno želim znati o Isusu Kristu i želim se promijeniti i postati poput njega. I zato oni slijede proroke. A ponekad se ljudi ne želi promijeniti i ne želi slijediti proroke, govoreći nema šanse, zašto bismo slijedili proroka? I oni ih odbacuju. Nažalost, to je uzorak koji vidimo tijekom cijelog vremena. Ali naš nebeski Otac, on nas voli puno i od nas nikada neće odustati. Zato nas on opetovano blagoslivlja prorocima. I čudesno je kako je nama Bog zbog svoje ljubavi poslao svojega jedinorođenog Sina Isusa Krista na zemlju da nas otkupi. Kroz Isusova djela možemo učiti o karakteru Boga. Isus je drugo volio i služio. Kroz njega vidimo ljubav koju naš nebeski Otac ima za nas. Isus je podučavao svoje evanđelje, da moramo imati vjeru, da mu se moramo obratiti, da se moramo kajati i da se moramo krstiti, baš kao što se on krstio. Isus je došao Ivanu krstitelju, koji ima moć Božju. I Ivan je ga krstio. Isusovim krštenjem vidimo da se i mi moramo krstiti, te da možemo imati vodstvo Duha Svetoga. Nakon toga, Isus je uspostavio svoju crkvu i pozvao 12 apostola, te im dao svoju moć i ovlast. Ali na kraju su ljudi odbacili Isusa. On je trpio za svake od naših grijeha i boli, te je bio razapet. Sve je to učinio zato što nas toliko voli, baš kao što nas naš nebeski Otac voli. Ali je učinio još više od patnje i smrti za nas. On je uskrsnuo i živi za nas. On je uskrsnuo i pokazao nam kako ćemo svi mi također uskrsnuti. To meni znači sve. Prije nego što je uzašao na nebo, dao je svojim apostolima ovlast i moć Božju, govorivši im, evo, trebam da odete i da svijetu ispričate o meni. I oni su išli, podučavali su i propovijedali i ljudi su ih slušali. Ali na kraju, oni su također bili odbačeni i ubijeni. Sa njima su ta ovlast i moć Božja, kao i punine evanđelja, bili uzeti sa zemlje. Ali nebeski Otac uvijek voli svoju djecu i želi ih voditi. Zato, kroz to vrijeme tame, on je pripravio put kako bi opet uspostavio evanđelje na zemlji. Godine 1820 Bog je ponovno pozvao još jednog proroka koji se zvao Joseph Smith. Joseph Smith bio je tada samo dječak. Imao je 14 godina i tražio je tu istinu koju nebeski Otac ima za nas. On je želio saznati kojoj crkvi bih se morao pridružiti. Njegova majka je prisustvovala sastancima jedne crkve sa njegovom braćom i sestrama, a njegov otac nije znao koja je crkva bila ispravna, istinska crkva Božja, tako da je on ostajao kod kuće i sam čitao Bibliju. Josefa je brinulo spasenje njegove duše i duše njegove obitelji. Puno je tražio i posjetio je mnoge crkve koje su sve imale dobre stvari. Oni su svi vjerovali u Bibliju, ali sa svojim vlastitim i drugačijim tumačenjem. U procesu traženja čitao je Jakovo poglavlje 1 stih 5 gdje piše: ako komu od vas nedostaje mudrosti, neka ište od Boga, koji svima daje obilno i bez prigovora, i daće mu je. I to je ga potaknulo. Ponekad nas Sveta pisma dirnu u srce i mi možemo saznati što nebeski Otac želi da znamo i radimo. Zbog tog je stiha Joseph rekao: evo, od tog sam naučio da se mogu moliti i pitati nebeskog Oca za sebe i onda ću primiti odgovor. Ja ću to učiniti. Tak.
tako, on je išao u šumarak i klečeći se počeo moliti. Tada se molio po prvi put na glas, sa vjerom da će primiti taj odgovor. Dok se molio, mračna sila ga je tako čvrsto obavila da nije mogao govoriti, pomaknuti se, pa čak ni razmišljati. U tom je trenutku Joseph mislio da će umrijeti. Mislio da će ga ta moć uništiti i skoro je odustao. Ali tijekom najtežeg trenutka on je iskusio nešto predivno. O tome je rekao ovo: ja ugledah stup svjetlosti točno povrh svoje glave, sjajni od sunca, koji se spuštaše postupno sve dok ne pade na me. Kada svjetlost odpočinu na meni, ja ugledah dvije osobe, čiji se sjaj i slave ne daju opisati, gdje stoje povrh mene u zraku. Jedan mi od njih progovori, zazvavši me imenom, te reče, upirući prstom u drugoga: ovo je moj ljubljeni sin, čuj ga. U tom je trenutku Joseph Smith vidio Boga Oca i Isusa Krista. I to nije bilo sve. Oni su ga zazvali njegovim imenom. Zbog toga znam da znaju moje ime i znam da znaju i tvoje. Tada Joseph ima priliku upitati svoje pitanje: kojoj se crkvi moram pridružiti? On je bio spreman učiniti sve što Gospodin treba od njega. I Gospodin je rekao: nema moje istinite i obnovljene crkve trenutno na zemlji, ali nemoj brinuti, zato što ću ja donijeti puninu evanđelja na ovu zemlju i ti ćeš imati ulogu u tom dijelu. A i mi svi imamo ulogu pomoći ljudima da se približe Isusu Kristu. Joseph je morao još rasti. Imao je samo 14 godina, ali kasnije će biti pozvan da bude prorok, kako bi nam pomogao znati istinu. On je također bio pozvan prevesti drevni zapis koji se zove Mormonova knjiga. Taj zapis svjedoči o Kristu i pokazuje nam da je Krist više nego čovjek. Pokazuje da je on Mesija, za koga su proroci prorokovali, i pokazuje da Bog nikada neće odustati od nas. Njegova ljubav za nas ne može podbaciti i uvijek će nas voditi i pomoći nam znati istinu, te da mu se vratimo. Mormonova knjiga sadrži puninu evanđelja i zajedno sa Biblijom to možemo znati. Na kraju Mormonove knjige postoji zanimljivo obećanje. Piše da ako se moliš sa iskrenim srcem, imajući pravu namjeru, te vjeru u Isusa Krista, možeš saznati da je knjiga istinita moću Svetoga Duha. Kroz Duha možeš saznati istinu o mnogim stvarima. Ako želiš nešto znati, pitaj. Tvoj nebeski Otac te čeka da pitaš i obećavam ti da kada pitaš iskrenim srcem i pravom namjerom, ti hoćeš primiti odgovor Svetim Duhom. Znam to zato što sam za sebe morala pitati. Kleknula sam i molila sam se svojem nebeskom Ocu i primila sam odgovor. Ja znam da je Isus Krist moj spasitelj, da je ovo njegova crkva i da Joseph Smith bio njegov prorok. Mormonova knjiga još je jedno svjedočanstvo o njemu. Svjedočim da te nebeski Otac voli i da želi da saznaš o njegovoj istini. Sve što trebaš raditi jest pitati. Sve ovo ja kažem u ime Isusa Krista. Amen.